Stanovnici Donje Lomnice posljednjih su godina već naučili živjeti uz buku aviona, budući da se nalaze u koridoru kojim svakodnevno prolaze avioni kada se spuštaju u zračnu luku. Međutim, buka je postala manji dio problema. Puno veći je šteta koja nastaje na krovovima lomničkih kuća, a razlog za uzbunu je jučerašnji događaj. Baš u vrijeme velikog odmora odlomio se crijep s krova lomničke škole. Sam Bok je jučer bio s nama. To se dogodilo točno pod velikim odmorom, kad su djeca imala veliki odmor, ali zbog lošeg vremena nisu bili vani. Evo, kao što vidite, to je visina od nekakvih 15-20 metara. Znači, možete si zamisliti oštar odlomljeni crijep da je pao dole djeci ili nekome na glavu. Katastrofa. Šteta koja nastaje zbog prolaska aviona sve je veća, oštećenih kuća sve je više, a cijela priča razvila se u zabrinjavajuće razmjere. To sad više nije slučaj, to nije slučajno, to je u Donjoj Lomnici postalo pravilo. Prije 3 mjeseca je ova kuća dignut je krov obitelji. Prije 2 mjeseca malo dalje preko puta vrtića je dignut krov. Blizu nogometnog igrališta obitelji Arbanas. Prije 3 tjedna u Dugoj ulici je dignut krov. I evo jučer na školi. Lomničani su zbog svega toga bili prisiljeni reagirati, obratiti se nadležnim institucijama i potražiti pomoć. Kad je dignut crijep po ovim kućama, slali smo dopise i na Ministarstvo prometa, slali smo dopise na Agenciju za civilno zrakoplovstvo, slali smo dopise na kontrolu leta, slali smo dopise zajedno sa gradom Velika Gorica. Dobili smo i odgovor da svi ti letovi koji su dignuli su bili u skladu sa zakonom, bili su po propisima, bili su na određenom koridoru, bili su na propisnoj visini. Oni lete propisno, a nama lete i dalje krovovi i crijepovi. Svjesni da se glas jednog malog mjesnog odbora ne čuje daleko, Lomničani su potražili pomoć grada. Otkad postoji zračna luka, krovovi su uništeni više od 120 puta, a tom nizu ne nazire se kraj. Naknade štete u najvećem broju slučajeva nema. Nažalost, nema ni prave reakcije odgovornih. Sve se svodi na teze kako je sve po propisima. Dobili smo, znači, u rujnu imamo papirologiju kada su nam odgovorili da je sve prema pravilima, ali ovi događaji pokazuju da nije prema pravilima. Ovo je nedopustivo i znači ovo su u pitanju sada dakle životi djece koja idu u školu. Mi smo jutros već po hitnom postupku inzistirali i tražili da institucije, ukoliko misle da je sve po pravilniku, da revidiraju svoj pravilnik kako bi se ovi događaji spriječili i kako se više nikada ne bi ponovili. Inzistiramo i ovim putem apeliram da je ovo nešto nedopustivo i da neće grad Velika Gorica tolerirati u nijekome pogledu, te da će poduzeti i već je poduzeo, ali da će poduzimati sve apsolutne pravne mjere i sve što je u našoj moći, da se ovo više nikada na području Donje Lomnice ne dogodi. Na potezu su dakle institucije, a dok se nešto konačno ne promijeni, Lomničanima preostaje jedino gledati u nebo i čuvati glavu.